Nastavljamo dalje sa površinom mnogougla, došli smo do trapeza i da vidimo sad kakvi sve trapezi mogu da budu, kako izgledaju i onda koje su formule vezane za površinu trapeza. Možemo imati tri vrste trapeza, znači običan trapez kod koga su osnovice paralelne, njih obeležavamo sa AB, imamo dva kraka koje nisu jednaka, C i D. Možemo imati jednokokraki trapez gde su kraci jednaki, znači C i C, i možemo imati pravougli trapez gde vidimo da su dva ugla prava i onda kod njega važi da je visina jednaka jednom kraku. E da vidimo sad šta je sa formulama. Kod običnog trapeza, odnosno kod bilo kog od ovih trapeza, površina se računa na isti način, to je a plus b kroz 2 puta h, razlikovaće se samo obim kod nekih. Obim će ovdje biti a plus b plus c plus d, znači zbir svih stranica, i u svakom trapezu imamo srednju liniju trapeza, ona je jednaka a plus b kroz 2, znači zbir osnovica kroz 2. I površinu onda možemo da izrazimo, ako nam tako odgovara, kao m puta h. Znači površina trapeza može da bude i m puta h. Dalje, ako imamo jednokokraki trapez, znači ova dva kraka su jednaka, pa je obim onda jednak a plus b plus 2c. I sad kad nacrtamo visinu, ovdje je znači prav ugao, možemo da iskoristimo Pitagorinu teoremu za ovaj pravougli trougao. E sad ovaj ovdje deo, pošto kad spustimo ovu visinu i drugu visinu, koje su naravno jednake, ovdje se dobije jedan pravogaonik, kako ovdje b i ovdje dole b, znači ova dva dela su jednaka i ona iznose a minus b kroz 2. I onda bi Pitagorina teorema za ovaj pravougli trougao glasila c na kvadrat jednako h na kvadrat plus a minus b polovina pa na kvadrat. Ako je trapez pravougli, kao što smo rekli, onda je h jednako d, znači visina je jednaka jednom kraku. Obim će biti isto kao obim ovog prvog trapeza a plus b plus c plus d, u čemu će se još razlikovati. Sada kad spustimo visinu, ovaj deo ovdje, odsečak će biti samo a minus b, jer ovaj pravouglaonik ovdje, znači stranica b, ovaj ostatak je onda samo a minus b. Pa je Pitagorina teorema za ovdje pravougli trougao c na kvadrat jednako h na kvadrat plus a minus b pa na kvadrat. Idemo sad na primjer gdje ćemo ovo da ilustrujemo kako izgleda. Prvi primjer kaže izračunati površinu trapeza ako su mu osnovice a jednako 8, b jednako 4, a uglovi na većoj osnovici 45 stepeni i 30 stepeni. Nacrtali smo jedan trapez, znači ne kaže se da je jednokokraki, tako ga i crtamo, znači da ima dva različita kraka i što i vidimo po uglovima. Ako je jednokokraki,